Frederik de Stendhal, Crveno i crno, kronika 19. stoljeća. O knjizi. Hrvatska knjižnica za slijepe, Zagreb, Šenojina 34. Frederic, D.E., Stendhal. Naslov izvornika, Le Rouge et le Noir, 1831. Prevela Ana Smokvina Ibler. Izdavač, Sveučilišna naklada Liber, Zagreb, 1977. Knjiga ima 529 stranica. Snimljena je u tonskom studiju knjižnice 2014. godine u Daisy formatu. Čita Marica Vidušić. Snimatelj Ivan Čorak. Tekst sovitka knjige. Smisao svog romana Stendhal je objasnio već samim naslovom, u kojemu bojama označuje dvije oprečne pokretačke snage u životu glavnoga junaka. Crvena simbolizira republikanizam, a crna crkvenu karijeru. Zainteresiran prije svega za istraživanje evolucije osjećaja i misli svojih likova, Stendhal ovdje stvara jedno od temeljnih dijela psihološke pripovjedačke proze, ne samo francuske, nego i svjetske književnosti. Julien Sorel, siromašan, izuzetno inteligentan i ambiciozan, dolazi iz provincije u grad s namjerom da nađe sreću, da uspije ili čak da pobjedi društvo. U njegovu životu ljubav igra važnu ulogu, ali samo dok ga ne udaljuje od postavljenog cilja. On svoj cilj postizava, stječe položaj i ugled, ali i gubi bitku i život. Ipak i u posljednjem trenutku ostaje nepobjeđen, nadmoćno optužuje društvo i plemstvo, crvene, i svećenstvo, crne, privilegije i društvenu nepravdu. Julien pripada onim likovima svjetske književnosti koji složenošću svoje prirode i tragikom svoje sudbine nastavljaju živjeti u mašti čitaoca. Prvi dio. Stranica peta. Istina. Gorka istina. Danton. Prvo. Mali gradić. Stranica sedma. Put thousands together, less bad, but the keg less gay. Hobbes. Napomena. Skupite ih tisuće, pa neće biti tako loše, ali će u krleci biti manje veselja. Kraj napomene. Gradić Verrier može se smatrati jednim od najljepših u Franche-Comtu. Njegove bijele kuće sa šiljastim krovovima od crnih opeka poredale su se na padini brežuljka na kojemu su i najmanje krivine obilježene skupinama golemih kestenova. Dubs teče na nekoliko stotina koraka ispod njegovih utvrda, koje su nekoć sagradili Španjolci, a koje su sada ruševine. Verrier je sa sjevera zaštićen visokom planinom, jednim ograngom Jure. Izlomljeni vrhunci Vera pokrivaju se snijegom već za prvih hladnih dana u listopadu. Gorski potok koji se ruši niz planinu protječe kroz Verrier prije utoka u Dubs i pokreće velik broj pilana. To je vrlo jednostavna industrija i ona donosi stanovito blagostanje većini stanovnika, koji su više seljaci nego građani. Ali nisu pilane obogatile taj gradić, nego je tvornica šarenog platna, zvanog Mulhaus, izvor općeg bogatstva koje je nakon Napoleonova pada obnovilo pročelja gotovo svih kuća u Verrieru. Tek što čovjek uđe u gradić, zagluši ga lupa nekoga bučnog i naoko strašnog stroja. Kolo, tjerano brzicom, pokreće 20 teških čekića, koji se dižu i spuštaju uz tutnjavu od koje se pločnik trese. Svaki od tih čekića proizvodi dnevno tko zna koliko tisuća čavala. Mlade djevojke, svježe i lijepe, podmeću pod udarce tih golemih čekića komadiće željeza, koji se začas pretvore u čavle. Taj rad, naoko tako težak, jedan je od onih kojima se najviše čudi putnik koji prvi put dolazi u ta brda što dijele Francusku od Švicarske. Ako putnik, ulazeći u Verrier, zapita kome pripada ta lijepa tvornica čavala što zaglušuje ljude koji prolaze glavnom ulicom, odgovorit će mu razvučenim naglaskom: "Eh, ona je načelnikova."
pa ako putnik začas zastane u toj glavnoj ulici Verijera, koja se uspinje od obale Dupsa do vrha Brežuljka, može se kladiti sa 100-1 da će ugledati nekog visokog čovjeka, važna i zaposlena izgleda. Kad se on pojavi, svi brzo skidaju šešire. Kosa mu je prosjeda i odjeven je u sivo. Ima nekoliko odlikovanja, čelo mu je visoko, nos orlovski, a lice u cjelini prilično pravilno. Čak ti se na prvi pogled čini da se na njemu dostojanstvo gradonačelnika sjedinjuje s onom vrstom ljepote koja se još može susresti kod čovjeka od 48 ili 50 godina. No pariškog će se putnika uskoro neugodno dojmiti njegov izraz samozadovoljstva i uobraženosti pomiješan s nečim ograničenim i tupim. Osjetit će da se darovitost toga čovjeka ograničava na to da vrlo točno naplaćuje što mu drugi duguju, a da što kasnije plati ono što je sam dužan. Takav je načelnik Verijera, gospodin Drenal. Kad teškim koracima prijeđe ulicu, on ulazi u zgradu općine i nestane putnik u sočiju. Ali ako putnik nastavi svoju šetnju, opazit će 100 koraka dalje prilično lijepu kuću i kroz željezne rešetke, tik uz nju, divne vrtove. Za njima se pruža crta horizonta koju ocrtavaju burgonjski brežuljci, a koja izgleda kao da je stvorena da ugodi očima. Pred tim vidikom, putnik zaboravlja sredinu zaraženu sitnim novčanim interesima koja ga počinje gušiti. On doznaje da ta kuća pripada gospodinu Drenalu. Taj lijepi dom od klesana kamena koji se upravo dovršuje, načelnik Verijera duguje prihodu od svoje velike tvornice čavala. Kažu da je njegova obitelj stara i da je španjolskog porijekla. Navodno je živjela u onom kraju još mnogo prije no što ga je osvojio Luj XIV. Od godine 1815. on se stidi što je tvorničar. Godina 1815. učinila ga je načelnikom Verijera. I zidovi koji, stvarajući terase, podupiru razne dijelove toga prekrasnog vrta što se stepenasto spušta do Dupsa, također su nagrada za vještinu gospodina Drenala u trgovini željezom. Nemojte očekivati da ćete u Francuskoj naći one slikovite vrtove koji u Njemačkoj okružuju tvorničke gradove Leipzig, Frankfurt, Nürnberg itd. U pokrajini Franche-Comte, što čovjek gradi više zidova i što više načička svoj posjed kamenjem koje je poslagao jedno na drugo, to više stječe pravo da ga njegovi susjedi poštuju. Vrtovima gospodina Drenala, koji su puni zidova, dive se još i više zbog toga što je on kupio suhim zlatom neke male dijelove zemljišta na kojima se oni prostiru. Tako je, na primjer, ona pilana koja vas je, kad ste ulazili u Verijer, svojim neobičnim položajem na obali Dupsa iznenadila i na kojoj ste opazili ime Sorel, ispisano golemim slovima na jednoj dasci na vrhu krova, još prije 6 godina zauzimala prostor na kojem se upravo sada podiže zid 4. terase u vrtovima gospodina Drenala. Usprkos svom ponosu, morao je gospodin načelnik mnogo nagovarati starog Sorela, kruta i tvrdoglava seljaka, i morao mu izbrojiti mnoge luidore kako bi ga sklonio da svoju pilanu premjesti drugamo. Što se tiče javnog potoka koji pokreće pilanu, gospodin Drenal je, zahvaljujući utjecaju što ga ima u Parizu, isposlovao da mu se promijeni tok. Ta je milost ukazana gospodinu Drenalu nakon izbora 1820 i neke. On je Sorelu dao 500 koraka niže, na obali Dupsa, 4 jutra zemlje za jedno njegovo jutro. I premda je taj položaj bio mnogo povoljniji za njegovu trgovinu jelovim daskama, Čiča Sorel, kako ga zovu otkad se obogatio, znao je izmamiti susjedovoj nestrpljivosti i strasti za posjedom još i svotu od 6000 franaka. Istina je da su tu pogodbu osuđivale mudre glave toga mjesta. Jedne nedjelje, prije 4 godine, gospodin Drenal, vraćajući se u načelničkoj odori iz crkve, primijetio je izdaleka kako se stari Sorel, okružen trojicom svojih sinova,
smiješi gledajući ga. Taj je smiješak probudio u duši gospodina načelnika koban dojam. Od tada on misli da je mogao jeftinije polučiti onu zamjenu. Da bi se u Verrieru stekao ugled u javnosti, osnovno je da čovjek, sve ako i gradi mnoge zidove, ne usvoji kakav plan što ga iz Italije donose oni zidari koji u proljeće na svom putu u Pariz prolaze kroz klance Jure. Takva bi novotarija nerazboritom graditelju pribavila za vječna vremena glas lakoumna čovjeka i on bi zauvijek bio izgubljen u očima onih razboritih i umjerenih ljudi koji u pokrajini Franche-Comté podjeljuju ugled. U stvari, ti razboriti ljudi vrše ovdje najnesnosniji despotizam. Zbog te ružne riječi, boravak u malim gradovima nepodnošljiv je svakomu tko je živio u velikoj republici koju zovu Pariz. Tiranija nazora, i to kakvih nazora, isto je tako glupa u malim francuskim gradovima kao i u Sjedinjenim Američkim Državama. Drugo, načelnik. Stranica 11. Ugled, zar to nije ništa, gospodine? Poštovanje budala, udivljenje djece, zavist bogataša, prezir mudraca. Barnav. Za ugled gospodina de Renala kao upravnika bila je sretna okolnost što je bio potreban golem potporni zid na javnom šetalištu koje se prostire duž brežuljka stotinjak stopa iznad dupsa. Šetalište duguje tom divnom položaju jedan od najslikovitijih vidika u Francuskoj. Međutim, kiše bi svakog proljeća izbrazdale šetalište, izdubile jaruge i učinile ga neprohodnim. Ta nezgoda, koju su svi osjećali, stavila je gospodina de Renala u položaj sretne nužde da svoju upravu ovjekovječi zidom visokim 20 stopa i dugim 30-40 hvati. Ograda toga zida, zbog kojega je gospodin de Renal morao 3 puta putovati u Pariz, jer se pretprošli ministar unutrašnjih poslova pokazao smrtnim neprijateljem šetališta u Verrieru, izdiže se sada 4 stope iznad zemlje. I kao uprkos svim sadašnjim i bivšim ministrima, sada tu ogradu ukrašavaju pločama od klesana kamena. Koliko li je puta moj pogled ponirao u dolinu Dubsa, dok sam naslonjen grudima na te velike kamene ploče, lijepe sive boje koja se prelijeva u modro, mislio na pariške plesove koje sam dan prije napustio. Na drugoj strani, na lijevoj obali, vijuga se 5-6 dolina na čijem dnu pogled točno razabire male potočiće. Rušeći se iz slapa u slap, oni se na kraju ulijevaju u Dubs. Sunce je u tim brdima vrlo žarko. Kad ono okomito sja, prekrasne platane zaštićuju sanjarenje putnika na toj terasi. Svoj nagli rast i svoje lijepo, gotovo modrikasto zelenilo, te platane duguju dovezenoj zemlji koju je gospodin načelnik dao nasipati iza svog golemog potpornog zida, jer on je, usprkos protivljenju gradskog vijeća, proširio šetalište za više od 6 stopa, zbog čega ga hvalim, premda je on royalist, a ja liberal, i zbog čega se po njegovu mišljenju i po mišljenju gospodina Valnoa, sretnog upravitelja ubožnice u Verrieru, ta terasa može usporediti s terasom u Saint-Germain-en-Laye. Što se mene tiče, ja bih samo jednu stvar zamjerio tom šetalištu vjernosti. Taj se službeni naziv čita na 15 do 20 mjesta na mramornim pločama koje su gospodinu de Renalu donijele još jedno odlikovanje. Prigovorio bih barbarskom načinu na koji vlast daje kljaštriti i podrezivati do srži te snažne platane. Umjesto da svojim niskim, okruglim i spljoštenim krošnjama liče na najobičnije povrće, one bi poprimile onaj prekrasni oblik kakav imaju u Engleskoj kad bi ih samo pustili da slobodno rastu. No, volja gospodina načelnika je despotska i sva se stabla koja pripadaju općini 2 puta godišnje nemilosrdno potkresuju. Mjesni liberali tvrde da je ruka službenog vrtlara postala još stroža otkad je vikar Maslon uobičajio da sebi prisvaja plodove toga kljaštrenja, ali oni pretjeruju.
Taj je mladi svećenik prije nekoliko godina poslan iz Besansona da nadzire župnika Šelana i još nekoliko župnika u okolini. Neki stari kirurg, major talijanske armije, koji se bio povukao u Verjer i koji je, po mišljenju gospodina načelnika, bio istovremeno i jakobinac i bonapartist, usudio mu se jednoga dana potužiti zbog periodičnog sakačenja tih lijepih stabala. Napomena, talijanske armije, francuska armija koja se pod Napoleonom borila u Italiji. Kraj napomene. Ja volim hlad, odgovori gospodin de Renal, malo svisoka kako to i priliči kad čovjek govori s nekim kirurgom, članom legije časti. Ja volim hlad, pa dajem sjeći svoja stabla tako da daju sjenu, a ne smatram da bi stablo bilo stvoreno za nešto drugo, pogotovo kad ne donosi prihoda kao korisni orah. To je ona velika riječ koja u Verjeru o svemu odlučuje. Donosi prihoda. Sama ta riječ predstavlja uobičajeni način mišljenja više od 3/4 stanovnika. Donositi prihoda, to je razlog koji o svemu odlučuje u tom gradiću što vam se učinio tako lijep. Stranac koji dolazi oduševljen ljepotom svježih i dubokih dolina što ga okružuju, misli u prvi čas da njegovi stanovnici imaju smisla za lijepo. Oni odviše često govore o ljepoti svoga kraja. Ne može se poreći da se njome ponose, no to je zato što ona privlači po kojeg stranca, te njegov novac obogaćuje gostioničare, a to preko pristojbi donosi gradu prihoda. Jednog lijepog jesenjeg dana gospodin de Renal šetao je šetalištem vjernosti, vodeći ispod ruke svoju ženu. Gospođa de Renal slušala je muža koji joj je nešto ozbiljno govorio i istodobno pratila uznemirenim pogledom pokrete trojice malih dječaka. Najstariji, kojemu je moglo biti 11 godina, često se približavao ogradi i pokušavao se na nju popeti. Tada bi blagi glas izgovorio ime Adolf i dijete bi odustalo od svoje častoljubive namjere. Gospođa de Renal bila je, kako se činilo, žena 30 godina, ali još prilično lijepa. Mogao bi se zbog toga još i pokajati taj gospodičić iz Pariza, reče gospodin de Renal uvrijeđeno, a obrazi su mu bili bljeđi nego obično. Imam i ja nekoliko prijatelja na dvoru. No, iako vam želim govoriti o provinciji na 200 stranica, neću biti toliko okrutan da vas mučim duljinom i vještim vođenjem jednog provincijskog razgovora. Taj gospodičić iz Pariza, toliko mrzak načelniku Verjera, nije bio nitko drugi nego gospodin Aper, koji je 2 dana prije našao puta i načina da pregleda ne samo verjerski zatvor i ubožnicu, nego i bolnicu kojom su besplatno upravljali načelnik i glavni posjednici toga mjesta. Pa kako bi vam mogao naškoditi taj gospodin iz Pariza kad vi sirotinskom imovinom upravljate s najvećom savjesnošću, primijeti bojažljivo gospođa de Renal. On dolazi samo zato da nas zaspe prijekorima, a zatim će objaviti članke u liberalnim novinama. Vi ih nikada i ne čitate, dragi moj. Ali ljudi nam govore o tim jakobinskim člancima, a to nas smeta i sprečava nas da činimo dobro. Što se mene tiče, nikada to neću oprostiti župniku. Treće, imovina siromaha, stranica 15. Župnik koji je krepostan i koji nije spletkar, providnost je za selo. Pleuri. Treba znati da je župnik u Verjeru, kojemu je bilo već 80 godina, ali u kojega je, zahvaljujući zraku tamošnjih brda, bilo čelično zdravlje i karakter, imao pravo da u svako doba posjeti zatvor, bolnicu, pa i ubožnicu. Gospodin Aper, koji je iz Pariza bio preporučen župniku, bio je toliko mudar da stigne u taj radoznali gradić točno u 6 sati ujutro. Odmah je otišao u župni dvor. Čitajući pismo koje mu je pisao markiz de la Mole, per Francuske i najbogatiji posjednik te pokrajine, župnik Šelan se zamislio. Star sam i vole me ovdje, reče konačno poluglasno sam sebi, pa se neće usuditi.
Okrenuvši se odmah gospodinu iz Pariza s pogledom koji je usprkos godinama plamtio onom svetom vatrom koja odaje zadovoljstvo čovjeka što će učiniti neko dobro i pomalo opasno djelo, reče: "Dođite sa mnom, gospodine, ali u nazočnosti tamničara, a osobito nadzornika ubožnice, nemojte nipošto izražavati svoje mišljenje o onome što ćemo vidjeti." Gospodin Aper je razumio da ima posla s hrabrim čovjekom. Slijedio je časnog župnika, pregledao zatvor, bolnicu i ubožnicu, postavio mnoga pitanja, ali usprkos čudnovatim odgovorima nije pokazao ni najmanji znak negodovanja. Taj je pregled trajao nekoliko sati. Župnik je pozvao gospodina Apera na ručak, ali ovaj nije htio da još više kompromitira svoga plemenitog pratioca i zato je rekao da mora napisati nekoliko pisama. Oko 3 sata ta su gospoda dovršila pregled ubožnice te se zatim vratila u zatvor. Ovdje su pred vratima našli tamničara, krivonoga diva od 6 stopa. Njegovo je ružno lice od silna straha postalo odurno. "Ah, gospodine," reče on župniku čim ga je spazio, "nije li gospodin kojega vidim uz vas gospodin Aper?" "Što ako jest?" odvrati župnik. "Jučer mi je gospodin prefekt po oružniku koji je cijelu noć morao jahati poslao najstrožu naredbu da gospodina Apera ne pustim u zatvor." "Izjavljujem vam, gospodine Nuaru," reče župnik, "da je ovaj putnik što se nalazi uza me gospodin Aper. Priznajete li da ja imam pravo ući u zatvoru svako doba dana i noći, i to u pratnji onoga koga ja hoću?" "Da, gospodine župniče," odgovori tamničar tiho, spustivši glavu kao buldog koji sluša samo zbog straha od batina. "Ali, gospodine župniče, ja imam ženu i djecu, i ako me prijave, bit ću otpušten, a osim svoje službe nemam ništa od čega bih živio." "I meni bi bilo vrlo žao da izgubim svoju službu," odgovori dobri župnik sve uzbuđenijim glasom. "Koje li razlike, živoće tamničar? Svatko zna, gospodine župniče, da vi imate rentu od 800 livra, lijep posjed." To su činjenice koje su pretresane i uveličavane na 20 različitih načina, posljednja 2 dana podjarivale sve zle strasti gradića Verijera. U ovom su času one bile predmet kratkog razgovora između gospodina Drenala i njegove žene. Ujutro je on, u pratnji gospodina Valnoa, ravnatelja ubožnice, otišao k župniku da mu izrazi svoje duboko nezadovoljstvo. Gospodina Šelana nije nitko štitio i on je osjetio sav zamašaj njihovih riječi. "Pa dobro, gospodo, bit ću treći župnik u ovom kraju, koga će otpustiti u starosti od 80 godina. Već sam 56 godina ovdje. Krstio sam gotovo sve stanovnike ovoga grada, koji je bio malo trgovište u vrijeme kad sam došao ovamo. Svaki dan ženim mladiće kojima sam nekoć ženio djedove. Verijer je moja obitelj, ali kad sam vidio onog stranca, rekao sam sebi, možda je taj čovjek koji je došao iz Pariza zaista liberal, ta ima ih i previše, ali kakvo zlo može on nanijeti našim siromasima i našim zatvorenicima." Predbacivanja gospodina Drenala, a osobito gospodina Valnoa, ravnatelja ubožnice, postajala su sve žešća. "Dobro, gospodo, otpustite me," povikao je stari župnik drhtavim glasom. "Ja ću svejedno ostati u ovom kraju. Poznato je da sam prije 48 godina naslijedio zemljište koje mi donosi 800 livra. Živjeću od tog prihoda. Ja se u ovoj službi ne bogatim, gospodo, pa se možda baš iz toga ne plašim toliko da je izgubim." Gospodin Drenal slagao se inače vrlo dobro sa svojom ženom, ali kako sada nije znao što da odgovori na misao koju mu je ona bojažljivo ponavljala, koje zlo može taj gospodin iz Pariza nanijeti zatvorenicima, htio se već ozbiljno naljutiti kad li ona vrisne. Njezin se srednji sin bio popeo na ogradu od terase i trčao po njoj, iako se zid dizao više od 20 stopa nad vinogradom koji mu je bio s druge strane. Bojazan da ne prestraši sina, te da on ne padne, priječila ju je da vikne na njega. Napokon, dijete koje se smijalo svom pothvatu
Pogledavši majku, vidje njezino bljedilo, skoči na šetalište i dotrči k njoj. Strogo ga izgrdiše. Taj je mali događaj promijenio tok razgovora. Hoću svakako da uzmem k sebi Sorela, sina vlasnika pilane, reče gospodin Drenal. On će nam nadgledati djecu koja postaju odviše nestašna za nas. To je neki mladi svećenik ili takvo nešto, dobar Latinac, i djeca će uz njega mnogo naučiti jer je, kako reče župnik, čvrsta karaktera. Davaću mu 300 franaka i hranu. Malo sam sumnjao u njegov moral jer je bio ljubimac onog starog kirurga, člana Legije časti koji je, pod izlikom da je njihov rođak, došao k Sorelovima na stan i hranu. Taj je čovjek u stvari vrlo lako mogao biti tajni agent liberala. Govorio je da mu zbog astme dobro čini zrak naših brda, ali to nipošto nije dokazano. Sudjelovao je u svim buonapartinim pohodima u Italiju i čak se, kažu, u svoje vrijeme izjasnio protiv carstva. Taj je liberal poučavao Sorelova sina u latinskom i ostavio mu sve one mnoge knjige koje je donio. Ja nikada ne bih ni pomislio da uzmem Tesarova sina k našoj djeci, ali mi je župnik, upravo uoči događaja koji nas je zauvijek posvadio, rekao da taj Sorel već 3 godine studira teologiju s namjerom da uđe u sjemenište. On dakle nije liberal i Latinac je. To bi mi odgovaralo iz više razloga, nastavi gospodin Drenal, gledajući svoju ženu s diplomatskim izrazom lica. Valno je vrlo ponosan na 2 normandijska konja što ih je kupio za svoju kočiju, ali kućnog učitelja za svoju djecu nema. Mogao bi nam ovoga preoteti. Ti, dakle, odobravaš moju namjeru, zapita gospodin Drenal, zahvaljujući svojoj ženi smiješkom za izvrsnu misao koju je upravo izrekla. Znači, stvar je odlučena. Ah, dobri Bože, kako ti brzo stvaraš odluke, dragi prijatelju. To je zato što imam karaktera, a to je uvidio i župnik. Nemojmo se zavaravati, okruženi smo liberalima. Svi trgovci platnom zavide mi, to znam sigurno. Dvojica, trojica postali su bogatuni. E, neka. Drago mi je što će vidjeti kako djeca gospodina Drenala odlaze u šetnju u pratnji svoga odgojitelja. To će im ulijevati poštovanje. Naš nam je djed često pričao da je u mladosti imao kućnog učitelja. To bi me moglo stajati i 100 škuda, ali to treba uvrstiti među izdatke koji su potrebni za održavanje našeg dostojanstva. Gospođa Drenal se zbog te iznenadne odluke duboko zamislila. Bila je to stasita i lijepo građena žena, ljepotica svoga kraja, kako se to u tim brdima kaže. Posjedovala je stanovitu jednostavnost i nešto mladenačko u hodu. Njezin naivni čar, pun nevinosti i živahnosti, bio bi čak mogao navesti kakva Parižanina na misao o nježnoj čulnosti. Da je gospođa Drenal znala za tu vrstu svoga uspjeha, ona bi se zbog njega vrlo stidjela. Ni koketerija, ni afektacija nikada se nisu dotakle njezina srca. Govorilo se da joj je udvarao gospodin Valno, bogati upravitelj ubožnice, ali da nije imao uspjeha, što je davalo izvanredan sjaj njezinoj vrlini, jer taj gospodin Valno, visok, mlad čovjek, snažan, rumena lica, s velikim crnim zaliscima, bio je jedan od onih drskih i bučnih grubijana koje u provinciji smatraju lijepim muškarcima. Gospođu Drenal, koja je bila vrlo plašljiva i naoko vrlo promjenljive čudi, osobito je odbijala neprestana živahnost i gromovit glas gospodina Valnoa. Zbog svoga zaziranja od onoga što se u Verijeru zove veselje, stekla je glas žene koja je ponosna na svoje porijeklo. Ona na to nije ni mislila, ali je bila vrlo zadovoljna kad je opazila da je stanovnici grada manje posjećuju. Nećemo kriti da je u očima njihovih gospođa bila glupa, jer se nije služila nikakvom politikom prema svome mužu i jer je propuštala najljepše prilike da mu izmami kakav lijep šešir iz Pariza ili Besansona. Samo neka je puštaju da sama luta svojim lijepim vrtom, ona se nikada ne bi tužila. Bila je to naivna duša koja se nikada nije vinula čak ni dotle da osudi svoga muža i da sama sebi prizna da joj je dosadan.
Ona je pretpostavljala, a da to nikada nije sama sebi rekla, da između muža i žene ne postoje nježniji odnosi. Osobito je voljela gospodina de Renala kad joj je govorio o svojim planovima za sinove, od kojih je jedan po njegovoj odluci trebao postati vojnik, drugi činovnik, a treći svećenik. Sve u svemu, ona je smatrala da je gospodin de Renal mnogo manje dosadan nego svi ostali muškarci koje je poznavala. Takav je sud o mužu bio razborit. Načelnik Verjera uživao je glas duhovita i osobito dobro odgojena čovjeka, zahvaljujući malom broju šala koje je naslijedio od nekog strica. Stari kapetan de Renal služio je prije revolucije u pješačkoj pukovniji vojvode od Orleana i kad bi došao u Pariz, imao je pristup u prinčeve salone. Tamo je vidio gospođu de Montesson, glasovitu gospođu de Genlis, gospodina Ducresta, izumitelja Palais Royala. Te su se ličnosti odviše često pojavljivale u anegdotama gospodina Renala. Ali malo pomalo sjećanje na stvari koje su tako osjetljive za pripovjedanje postalo je za njega težak posao, te je on od nekog vremena samo u osobitim prilikama ponavljao anegdote koje se odnose na kuću Orlean. Kako je uostalom bio vrlo uglađen, osim kad se govorilo o novcu, to su ga s razlogom smatrali najaristokratskijom osobom u Verjeru. Četvrto. Otac i sin, stranica 20. Esera mia colpa se così è. Machiavelli. Napomena. I hoću li ja biti kriv ako je tako? Kraj napomene. Moja je žena zaista vrlo pametna, mislio je načelnik Verjera, kada se sutradan u 6 sati izjutra spuštao prema pilani Čiče Sorela. Premda sam joj ono rekao da sačuvam nadmoćnost koja mi pripada, nisam ni pomislio da bi, ako ja ne uzmem onog malog bogoslova Sorela, koji, kažu, zna latinski kao anđeo, upravitelj ubožnice, taj nemirni duh, mogao doći na istu pomisao kao i ja i preoteti mi ga. S kojom li bi nadutošću on govorio o odgojitelju svoje djece? A hoće li taj odgojitelj, kad bude u mojoj kući, nositi mantiju? Gospodin de Renal bio je posve zaokupljen tom dvoumicom, kad izdaleka opazi seljaka, visokog oko 6 stopa, koji je, čini se, od rane zore bio zaposlen mjerenjem drva, što su ležala na putu uz obalu Dupsa. Seljak kao da se nije baš mnogo obradovao, kad je vidio da dolazi gospodin načelnik, jer njegova su drva zakrčivala put i bila ondje naslagana usprkos zabrani. Čiča Sorel, jer to je bio on, vrlo se iznenadio, a još više obradovao neobičnom prijedlogu gospodina de Renala u vezi s njegovim sinom Julienom. No, zato je ipak, dok ga je slušao, zadržao izraz one zlovoljne sjete i ravnodušnosti kojima se tako dobro prikriva prepredenost stanovnika tih planina. U vrijeme španjolskog gospodstva bili su robovi, pa su još i sad sačuvali fizionomije egipatskih felaha. Sorelov se odgovor najprije sastojao u dugom nizu svih izraza poštovanja što ih je znao na pamet. Dok je on ponavljao te prazne riječi uz namješten smiješak, koji je povećavao izražaj neiskrenosti i gotovo lopovštine prirođene njegovu licu, živahni je duh starog seljaka nastojao otkriti razloge koji ovoga tako uglednog čovjeka navode da uzme k sebi njegova nevaljalog sina. Bio je vrlo nezadovoljan Julienom, a upravo mu za njega, eto, gospodin de Renal nudi neočekivanu plaću od 300 franaka na godinu i usto hranu, pa čak i odijelo. I na taj posljednji zahtjev, koji je Čiča Sorel iznenada vrlo vješto postavio, gospodin de Renal je također pristao. Taj je zahtjev iznenadio načelnika. Budući da Sorel nije nadasve oduševljen mojim prijedlogom, kako bi to prirodno moralo biti, jasno je, govorio je on sam sebi, da je dobio ponude s druge strane. A od koga bi one mogle doći, ako ne od Valnoa? Sva nastojanja gospodina de Renala da natjera Sorela da s mjesta sklopi pogodbu bila su uzaludna. Lukavstvo se starog seljaka tome tvrdoglavo protivilo. Htio bi se, govorio je,
dogovoriti sa svojim sinom. Kao da se u provinciji bogat otac doista, a ne samo forme radi, dogovara sa sinom koji nema ništa. Pilana na vodeni pogon sastoji se od šupe na obali nekog potoka. Krov počiva na gredama koje drže četiri velika drvena stupa. U sredini šupe, na mjestu povišenom za 8 do 10 stopa, vidi se pila koja se diže i spušta, dok neka vrlo jednostavna naprava gura drvo pod tu pilu. Kolo koje tjera potok pokreće taj dvostruki mehanizam. I onaj koji diže i spušta pilu i onaj koji lagano gura drvo prema pili što ga reže u daske. Približavajući se svojoj pilani, Čiča Sorel gromkim glasom pozove Žilijena. Nitko se ne odazove. Vidio je samo svoje starije sinove, goleme poput divova, koji su naoružani teškim sjekirama, tesali jelova debla, da ih zatim odnesu u pilanu. Potpuno zaokupljeni time da točno slijede crnu crtu povučenu na deblu, oni su svakim udarcem sjekire odvaljivali goleme ivere. Nisu čuli očev glas. On se uputi prema šupi. Ušavši u nju, uzalud je tražio Žilijena pokraj pile, na mjestu na kojem bi se morao nalaziti. On ga opazi 5-6 stopa iznad toga mjesta, kako jaše na jednoj gredi krovišta. Umjesto da pažljivo nadzire rad cijelog mehanizma, Žilijen je čitao. Ništa nije starom Sorelu bilo mrže. On bi Žilijenu možda i oprostio njegov nježni stas, neprikladan za teške poslove i toliko različit od stasa njegovih starijih sinova, ali tamo je strast za čitanjem bila mrska. On sam nije znao čitati. Uzalud je 2-3 puta zovnuo Žilijena. Pažnja s kojom je mladić čitao knjigu priječila ga je više nego buka pile da čuje strašan glas svoga oca. Napokon, usprkos svojoj starosti, Sorel skoči okretno na deblo koje je dolazilo pod pilu, a odande na poprečnu gredu koja je podupirala krov. Od snažnog je udarca knjiga koju je Žilijen držao odletjela u potok. Drugi udarac, isto tako snažan, bila je čuška koju je dobio po glavi, tako da je izgubio ravnotežu. Bio bi pao 12 do 15 stopa niže među poluge stroja koji je upravo bio u pokretu i one bi ga bile zdrobile, ali ga je otac lijevom rukom zadržao u padu. Tako zar, Lijenčino, zar ćeš vječno čitati te svoje proklete knjige kad treba da paziš na pilu? Čitaj ih uvečer, kad gubiš vrijeme kod župnika. Žilijen, premda je bio omamljen snagom udarca i sav u krvi, približio se opet svom službenom mjestu kraj pile. Imao je pune oči suza, ne toliko zbog tjelesne boli, koliko zbog gubitka knjige koju je obožavao. Siđi, životinjo, da govorim s tobom. Buka stroja spriječila je Žilijena da čuje i tu zapovjed. Njegov otac, koji je bio sišao, nije se htio truditi i ponovno penjati na napravu, nego potraži jednu dugu motku za branje oraha i udri ga njome po ramenu. Tek što se Žilijen spustio na tlo, stari ga je Sorel, goneći ga grubo ispred sebe, stao gurati prema kući. Bog zna šta će mi učiniti, pomisli mladić. U prolazu pogleda žalosno potok u koji je pala njegova knjiga. To je bila ona koju je od svih najviše volio, dnevnik sa Svete Helene. Obrazi su mu bili rumeni, a oči oborene. Bio je to malen mladić od 18 ili 19 godina, naoko slab, nepravilnih, ali nježnih crta lica i orlovskog nosa. Velike crne oči koje su u časovima mira odavale misaonost i žar, plamtjele su u tom trenutku žestokom mržnjom. Tamno kestenjasta kosa, koja je rasla vrlo nisko, činila mu je čelo malenim, a u časovima bijesa davala mu pakostan izražaj. U nebrojenoj raznolikosti ljudskih fizionomija ne postoji možda ni jedna koja bi se isticala uzbudljivijom osobitošću. Vitak i skladan stas nagovještavao je više gibkost nego snagu. Već u najranijoj mladosti njegov neobično zamišljeni izraz lica i velika bljedoća naveli su njegova oca na misao da on neće ostati na životu
ili da će biti samo teret za obitelj. U kući su ga svi prezirali, a on je mrzio svoju braću i oca. Nedjeljom je u igrama na trgu bio uvijek poražen. Tek mu je u posljednjih godinu dana njegovo ljepuškasto lice bilo počelo pribavljati nešto simpatija među mladim djevojkama. Preziran od svih kao slabić, Julien je obožavao onog starog majora kirurga koji se jednog dana bio usudio govoriti načelniku o platanama. Stari bi kirurg koji put Čiči Sorelu platio nadnicu za njegova sina te ga poučavao latinski i povijest, to jest ono što je on od povijesti znao. Naime, pohod na Italiju godine 1796. Na samrti mu je ostavio svoj križ legije časti za ostale obroke svoje mirovine i 30 do 40 knjiga, od kojih je najvrednija upravo odletjela u onaj javni potok koji je promijenio svoj tok, zahvaljujući ugledu gospodina načelnika. Tek što je ušao u kuću, Julien je na ramenu osjetio snažnu ruku svoga oca. Drhtao je očekujući udarce. "Odgovaraj mi bez laganja," vikao mu je u uši surovi glas starog seljaka, dok ga je njegova ruka okretala kao što dječja ruka okreće vojnika od olova. Julienove velike crne oči pune suza našle su se nasuprot malim, sivim očima starog tesara, koji je, kako se činilo, htio prodrijeti do dna njegove duše. Peto. Pregovori. Stranica 24. Cunctando restituit rem. Ennius. Napomena. Oklijevajući uspostavio je položaj. Kraj napomene. "Odgovaraj mi bez laganja, ako možeš, ti pseto što buljiš samo u knjige. Odakle poznaješ gospođu de Renal? Kad si s njom govorio?" "Nikad nisam s njom govorio," odgovori Julien. "Tu sam gospođu vidio samo u crkvi." "Ali valjda si je gledao, gade bezobrazni." "Nikada. Vi znate da u crkvi ne vidim nikoga doli Boga," doda Julien s malim prizvukom licemjerstva koje je, po njegovu mišljenju, najbolje moglo spriječiti nove čuške. "Ima tu ipak nešto," odgovori lukavi seljak, te načas zašuti. "No, od tebe to neću doznati, prokleti licemjeru. Uostalom, sam ću te se riješiti i moja će pilana tako bolje raditi. Pridobio si za sebe gospodina župnika ili nekog drugog i taj ti je pribavio lijepo zaposlenje. Pripremi svoj zavežljaj. Odvešću te gospodinu de Renalu. Bićeš odgojitelj njegove djece." "Šta ću dobiti za to?" "Hranu, odijelo i 300 franaka plaće." "Neću da budem sluga." "Životinjo, tko ti kaže da budeš sluga? Zar bih ja htio da mi sin bude sluga?" "A s kim ću jesti?" To je pitanje zbunilo starog Sorela. Osjetio je da bi, ako nešto kaže, mogao počiniti neku nesmotrenost. Planuo je na Julijena, obasuo ga psovkama, optužio ga da je izbirač, te ga ostavio da bi se posavjetovao s ostalim sinovima. Julien ih uskoro zatim spazi kako vijećaju, naslonjeni na svoje sjekire. Nakon što ih je dugo gledao i uvidio da ne može ništa odgonetnuti, postavi se s druge strane pile da ga ne bi iznenadili. Htio je misliti o toj neočekivanoj ponudi koja mijenja njegovu sudbinu, ali se osjećao nesposoban da sredi misli. Njegova je mašta bila posve zaokupljena zamišljanjem onoga što će vidjeti u lijepoj kući gospodina de Renala. "Treba se radije odreći svega toga," reče sam sebi, "nego da se toliko ponizim da jedem sa služinčadi. Moj će me otac na to siliti. Radije ću umrijeti. Imam ušteđenih 15 franaka i 8 sua. Još ću noćas pobjeći. Za dva ću dana, poprečnim putovima, na kojima ne treba da se bojim oružnika, stići u Besançon. Ondje ću stupiti u vojsku i bude li potrebno prijeći ću u Švicarsku. Ali onda zbogom napredovanje, zbogom ambicije i lijepo svećeničko zvanje kojim se sve postiže." Užas od pomisli da jede sa služinčadi nije kod Julijena bio prirodan. Da bi došao do uspjeha, učinio bi on i mnogo mučnije stvari. Tu je odbojnost crpio iz Rusovih ispovijesti. Bila je to jedina knjiga pomoću koje je njegova mašta zamišljala svijet.
zbirka izvještaja velike armije i dnevnik sa Svete Helene upotpunjavale su njegov Koran. Za ta bi se tri dijela bio dao ubiti. Nikada u životu nije vjerovao ni u jedno drugo dijelo. Iz riječi starog majora, kirurga, bio je zaključio da su sve druge knjige na svijetu lažne i da su ih napisale varalice kako bi od njih imale neku korist. Uz plamenu dušu Julien je posjedovao i ono čudesno pamćenje koje je inače tako često vezano s glupošću. Da bi osvojio starog župnika Šelana, o kojemu je, kako je dobro vidio, ovisila njegova sudbina, naučio je na pamet Novi zavjet na latinskom jeziku. Znao je također i knjigu o papi od gospodina de Mestra, no vjerovao nije ni jednoj ni drugoj. Kao po nekom uzajamnom sporazumu, Sorel i njegov sin izbjegavali su da razgovaraju toga dana. Podvečer ode Julien k župniku na pouku iz teologije, ali je smatrao pametnim da mu ništa ne kaže o čudnovatom prijedlogu koji je stavljen njegovu ocu. Možda je to neka zamka, mišljaše on. Treba se ponašati kao da sam na to zaboravio. Sutradan gospodin de Renal već rano ujutro pošalje po starog Sorela. Ovaj najprije pusti da ga čekaju sat, dva, a onda napokon dođe i već s praga izgovori stotinu isprika pomiješanih s isto toliko izraza poštovanja. Služeći se svakojakim primjedbama, Sorel dozna da će njegov sin jesti s gospodarom i gospodaricom kuće, a u dane kad bude gostiju, sam s djecom u posebnoj sobi. Što je više opažao očitu žurbu gospodina načelnika, to je izmišljao više teškoća. Uostalom, puno nepovjerenja i čuđenja, zatražio je da vidi sobu u kojoj će spavati njegov sin. Bila je to velika, vrlo lijepo namještena soba i već su u nju prenosili krevete za troje djece. Ta je okolnost dovela starog seljaka na novu misao. Odmah odlučno zatraži da vidi odijelo koje će dobiti njegov sin. Gospodin de Renal otvori svoj pisači stol i izvadi 100 franaka. S ovim će novcem vaš sin otići gospodinu Duranu, trgovcu suknom, i kupiti jedno crno odijelo. A kad bih ga uzeo od vas, reče seljak, koji je odjednom zaboravio na svoje smjerno držanje, bi li mu to crno odijelo ostalo? Svakako. Pa dobro, reče Sorel otegnutim glasom. Ostaje nam dakle još samo da se sporazumimo o jednoj stvari, o novcu koji ćete mu davati. Kako? Ozlojeđeno poviče gospodin de Renal. Pa mi smo se već jučer sporazumjeli, dajem 300 franaka. Mislim da je to mnogo, možda i previše. To je bila vaša ponuda, ja to nipošto ne poričem, reče stari Sorel govoreći još polaganije i s pronicavošću kojoj će se začuditi samo oni koji ne poznaju seljake Franškonta. Doda, gledajući uporno gospodina de Renala, drugdje bismo više dobili. Te su riječi očito uzbudile načelnika. On se međutim svlada i nakon puna 2 sata vješto vođena razgovora, u kojemu ni jedna riječ nije bila nasumce rečena, seljakova je lukavost pobjedila lukavstvo bogataša, kojemu ono nije potrebno za život. Sve mnogobrojne odredbe koje su imale urediti novi Julienov život bile su utvrđene. Ne samo da je bilo određeno da će njegova plaća iznositi 400 franaka, nego mu se morala unaprijed isplaćivati svakog prvog u mjesecu. Pa dobro, davat ću mu 35 franaka, reče gospodin de Renal. Da bi svota bila okrugla, dobar će i plemenit čovjek, kakav je naš gospodin načelnik, davati 36 franaka, reče seljak umiljatim glasom. Neka bude, reče gospodin de Renal, ali time je svršeno. U tom je času gnjev dao odlučnost njegovu glasu. Seljak uvidje da se mora zaustaviti. Tada gospodin de Renal prijeđe u protunapad. Odbi da plati 36 franaka za prvi mjesec starom Sorelu, koji je svakako nastojao da ih primi u sinovo ime. Gospodin de Renal se sjetio da će morati svojoj ženi ispripovijediti ulogu koju je odigrao u tim pregovorima. Vratite mi onih 100 franaka koje sam vam dao, reče ljutito. Gospodin Duran mi nešto duguje, pa ću ja otići s vašim sinom da uzmem crno sukno.
Nakon toga odlučnog istupa, Sorel se razborito vrati svojim izrazima poštovanja. To je potrajalo dobru četvrt sata. Konačno, vidjevši da zaista više ništa neće postići, oprosti se. Svoju je posljednju izjavu poštovanja završio ovim riječima: poslaću svoga sina u dvorac. Tako su mještani nazivali kuću gospodina načelnika kad su htjeli da mu se dodvore. Vrativši se u svoju pilanu, Sorel je uzalud tražio sina. Bojeći se onoga što bi se moglo dogoditi, Julien je bio otišao usred noći. Htio je spremiti na sigurno mjesto svoje knjige i svoj križ legije časti. Sve je to prenio mladom trgovcu drvom, svom prijatelju koji se zvao Fouquier i koji je stanovao visoko u planini iznad Verjera. Kad se vratio, reče mu otac: Bog zna, prokleta ljenčino, hoćeš li ikada biti toliko pošten da mi vratiš trošak za hranu koju ti već toliko godina predujmljujem. Uzmi svoje prnje i nosi se gospodinu načelniku. Julien, začuđen što nije dobio batina, požuri se da ode. No, tek što je izmaknuo pogledu svoga strašnog oca, uspori korak. Smatrao je da bi njegovu licemjeriju koristilo da svrati u crkvu. Zar se čudite toj riječi? Prije no što je duša mladog seljaka došla do te strašne riječi, imala je prevaliti velik put. U najranijem djetinjstvu bio je vidio dragune 6. dragunske pukovnije u dugim bijelim ogrtačima i kacigama s dugim crnim repovima, koji su se na povratku iz Italije zaustavili ondje i vezali svoje konje za rešetke na prozorima njegove roditeljske kuće. Napomena, pisac je 1800. godine bio potporučnik u 6. dragunskoj pukovniji. Kraj napomene. Taj je prizor probudio u njemu silnu želju za vojničkim zvanjem. Kasnije je sa zanosom slušao opise bitaka na mostu kod Lodija, kod Arkole, kod Rivolija, kojemu je pripovijedao stari major kirurg. Opazio je plamene poglede kojima je starac pogledao svoj križ. No, kad je Julienu bilo 14 godina, počeli su u Verjeru graditi crkvu, koja bi se za tako mali gradić mogla nazvati i veličanstvenom. Julijena su osobito zablještila 4 mramorna stupa. Ti su stupovi postali slavni u tom kraju zbog smrtne mržnje što su je izazvali između suca i mladog vikara koji je bio poslan iz Besansona i za kojega se govorilo da je uhoda kongregacije. Sudac umalo nije izgubio službu, barem se tako općenito mislilo. Ta nije li se on usudio suprotstaviti svećeniku koji je gotovo svaka 2 tjedna odlazio u Besançon, gdje je, kako se govorilo, viđao preuzvišenog gospodina biskupa. Međutim je sudac, otac brojne obitelji, izrekao nekoliko osuda koje su se činile nepravedne. Sve su bile uperene protiv onih stanovnika koji su čitali konstitucionel. Dobra je stvar pobjedila. Radilo se istina samo o iznosima od 3 do 5 franaka, ali jednu od tih malih globa trebao je platiti neki kovač, Julienov rođak. U svom je gnjevu taj čovjek povikao: koje li promjene, a mi smo više od 20 godina smatrali suca tako poštenim čovjekom. Major kirurg, Julienov prijatelj, bio je mrtav. Na jednom je Julien prestao govoriti o Napoleonu. Najavio je da kani postati svećenik, te su ga uvijek viđali u očevoj pilani kako uči naizust latinsku Bibliju koju mu je župnik posudio. Taj dobri starac, zadivljen njegovim napretkom, provodio je cijele večeri poučavajući ga u teologiji. Julien je pred njim očitovao samo osjećaje pobožnosti. Tko bi mogao pogoditi da se pod tim licem, kao u djevojke, tako blijedim i tako blagim, krije nepokolebljiva odluka da se radije 1000 puta izloži smrti nego da ne postigne uspjeh. Za Julijena je postići uspjeh u prvom redu značilo otići iz Verjera. Mrzio je svoj zavičaj. Sve što je ovdje vidio sputavalo je njegovu maštu. Od najranijeg djetinjstva doživljavao je časove zanosa. Tada bi s nasladom sanjao o tome kako će jednog dana biti predstavljen lijepim ženama Pariza.
on će znati privući njihovu pažnju nekim sjajnim dijelom. Zašto ga ne bi ljubila jedna od njih, kao što je Bonapartu, koji je tada još bio siromašan, voljela divna Madame de Beauharnais. Već godinama Julien je gotovo svakog sata sebi ponavljao da je Bonaparte, nepoznat i siromašan poručnik, svojim mačem postao gospodar svijeta. Ta ga je misao tješila u njegovim jadima, koje je smatrao velikima, a kad je bio radostan, ona bi podvostručila njegovu radost. Gradnja crkve i sučeve osude najednom su mu otvorile oči. Jedna misao što mu je došla na pamet činila ga je nekoliko dana gotovo ludim i napokon je ovladala njime svom onom snagom kojom misao može ovladati strastvenim bićem koje vjeruje da je ono prvo tu misao spoznalo. Kad je Bonaparte postao slavan, Francuska se bojala invazije. Vojničke su zasluge bile potrebne i bile su u modi. Danas vidimo svećenike od 40 godina koji imaju prihod od 100.000 franaka, to jest 3 puta toliko koliko su imali slavni Napoleonovi divizijski generali. Potrebni su im ljudi koji će ih pomagati. Eto taj sudac, tako pametan, tako pošten do sada, tako star, obeščastio se iz straha da se ne zamjeri mladom vikaru od 30 godina. Treba biti svećenik. Jednom u jeku njegove nove pobožnosti, kad je već 2 godine učio teologiju, Žilijena je odala iznenadna provala plamena koji je proždirao njegovu dušu. Bilo je to kod velečasnog Šelana, na jednom ručku svećenika, na kojemu ga je dobri župnik predstavio kao čudo znanja, dogodilo mu se da vatreno hvali Napoleona. Nakon toga privezao je desnu ruku na grudi, tvrdeći da ju je iščašio kad je prevrtao neko jelovo deblo, i u tom ju je neugodnom položaju nosio 2 mjeseca. Nakon te tjelesne kazne oprostio je sebi. Eto, takav je bio taj 19-godišnji mladić, naoko slab, tako da mu nitko ne bi dao više od 17 godina, koji je, noseći pod rukom mali zavežljaj, ušao u veličanstvenu crkvu u Verijeru. Zatekao ju je tamnu i pustu. Zbog nekog su blagdana svi prozori bili zastrti grimiznom tkaninom i tako su sunčane zrake proizvodile blistavu svjetlost koja je svemu davala nadasve veličanstveno i religiozno obilježje. Julien zadrhta. Bio je sam u crkvi, te odabere najljepšu klupu. Na njoj je bio grb gospodina de Renala. Na klecalu opazi komadić štampana papira koji je tu bio raširen kao za čitanje. On pogleda i pročita: pojedinosti o pogubljenju i posljednjim časovima Luja Jeanrela, smaknutog u Besansonu, dana... Papir je bio poderan. S druge su se strane mogle pročitati prve 2 riječi jednog retka. Prvi korak. Tko je mogao staviti taj papir ovamo, pomisli Julien. Jadnik, doda on s uzdahom. Njegovo se ime svršava kao i moje. Izgužva papir. Kad je izlazio, pričini se Julienu da kraj škropionice vidi krv. Bila je to blagoslovljena voda koju je netko prolio. Odraz crvenih zastora činio je da izgleda kao krv. Konačno se Julien zastidi svoga potajnog straha. Zar sam ja kukavica? Reče sam sebi. Na oružje. Ta riječ, tako često ponavljana u opisima bitaka starog kirurga, bila je za Julijena herojska. On ustane i brzo pođe prema kući gospodina de Renala. No, usprkos tim lijepim odlukama, čim je spazi na 20-ak koraka pred sobom, zahvati ga neka nesavladiva plašljivost. Željezna su vrata bila otvorena. Činila su mu se tako veličanstvena. Valjalo je ući kroz njih. Julien nije bio jedina osoba kojoj je srce bilo uzbuđeno zbog njegova dolaska u tu kuću. Krajnja se plašljivost gospođe de Renal usplahirila pri pomisli na tog stranca koji će se po svojoj dužnosti neprestano nalaziti između nje i njezine djece. Bila je navikla da joj sinovi spavaju u njezinoj sobi. Mnogo je suza prolila toga jutra kad je vidjela kako prenose njihove krevetiće u sobu određenu za učitelja.
uzalud je molila muža da se krevet Stanisla Xaviera, najmlađeg sina, donese natrag u njezinu sobu. Ženska je tankoćutnost bila u gospođe de Renal razvijena do pretjeranosti. Ona je stvarala sebi najneugodniju predodžbu o nekom grubom i nepočešljanom biću, ovlaštenom da grdi njezinu djecu. I to jedino zato što zna latinski, taj barbarski jezik, zbog kojega će šibati njezine sinove. 6. Dosada. Stranica 32. Non so più cosa son, cosa faccio. Mozart, Figaro. Napomena, ne znam više što sam, ni što činim. Kraj napomene. Sa živahnošću i dražešću, koje su joj bile svojstvene kad je bila daleko od muških pogleda, gospođa de Renal izlazila je kroz staklena vrata salona što su vodila u vrt, kad li spazi pred ulazom lice mlada seljaka, gotovo još djeteta, neobično blijedo i zaplakano. Bio je u košulji bijeloj kao snijeg, a pod rukom je držao vrlo čist kaput od gruba ljubičasta sukna. Taj je mali seljak bio tako bijele puti, njegove su oči bile tako blage, da se u ponešto romantičnom duhu gospođe de Renal u prvi mah pojavi misao da bi to mogla biti kakva prerušena djevojka koja je došla da moli neku milost u gospodina načelnika. Sažalilo joj se to jadno biće koje se zaustavilo na vratima i očito se ne usuđuje da podigne ruku do zvonca. Gospođa de Renal se približi, smetnuvši načas suma, gorku žalost zbog učiteljeva dolaska. Julien je okrenut prema vratima, nije vidio da se približuje. On se lecne kad mu neki blagi glas posve blizu uha reče: "Što biste željeli, dijete moje?" Julien se naglo okrenu i iznenađen blagim pogledom gospođe de Renal zaboravi djelomično svoju sramežljivost. Uskoro, zapanjen njezinom ljepotom, zaboravi sve, pa i to zbog čega je došao. Gospođa de Renal ponovi svoje pitanje. "Dolazim da budem odgojitelj, gospođo," reče on napokon, stideći se svojih suza, koje je brisao kako je najbolje znao. Gospođa de Renal ostade bez riječi. Stajali su posve blizu jedno uz drugo i gledali se. Julien još nikada nije bio vidio nekoga tako lijepo odjevena, pogotovo ne ženu tako divne puti koja bi s njime razgovarala blagim glasom. Gospođa de Renal gledala je krupne suze koje su se zaustavile na obrazima mladog seljaka, najprije tako blijedima, a sada tako rumenima. Onda se stade smijati neobuzdanim smijehom mlade djevojke. Smijala se samoj sebi i nije mogla shvatiti svu svoju sreću. Zar je to taj odgojitelj koga je zamišljala kao prljava i loša odjevena svećenika koji dolazi da grdi i šiba njezinu djecu? "Što, gospodine," reče mu ona napokon, "vi znate latinski." Riječ "gospodine" toliko je iznenadila Julijena da je načas ostao zamišljen. "Da, gospođo," reče on bojažljivo. Gospođa de Renal bila je toliko sretna da se usudila reći Julijenu: "Vi nećete, zar ne, odviše grditi jadnu djecu?" "Ja da ih grdim," reče Julien začuđeno, "a zašto?" "Zar ne, gospodine," doda ona nakon male šutnje, glasom koji je bivao sve uzbuđeniji, "vi ćete im biti dobri, vi mi to obećavate." Čuti da ga ponovno, i to posve ozbiljno, naziva gospodinom, tako lijepo odjevena gospođa, premašivalo je sva Julienova očekivanja. Ni u jednoj od kula u oblacima što ih je gradio u svojoj mladosti nije mogao zamisliti da će se ikoja prava dama udostojiti da govori s njim dok ne bude imao lijepu uniformu. A gospođa de Renal, sa svoje strane, bila je potpuno obmanuta ljepotom Julienove puti, njegovim velikim crnim očima i njegovom lijepom kosom, koja je bila kovrčavija nego inače, jer je malo prije, da bi je osvježio, zaronio glavu u bazen javnog zdenca. Na svoju veliku radost nalazila je stidljivi izraz mlade djevojke na tom kobnom odgojitelju, čije se strogosti i surovosti prema djeci toliko bojala. Opreka između njezinih bojazni i onoga što je vidjela bila je za blagu dušu gospođe de Renal velik događaj. Napokon se oporavila od iznenađenja. Bila je začuđena što se nalazi na vratima svoje kuće,
s tim mladićem koji je gotovo u košulji i što je tako blizu njega. Uđimo, gospodine, reče ona prilično zbunjeno. Još nikad u životu nije gospođu de Renal osjećaj potpune ugodnosti tako duboko uzbudio. Još nikada nije, nakon jače bojazni i nemira, ugledala tako umiljatu pojavu. Njezina lijepa djeca, koju ona toliko tetoši, neće dakle pasti u šake nekom prljavom i zlovoljnom svećeniku. Tek što je ušla u predvorje, ona se okrenu Žilijenu, koju je bojažljivo slijedio. Videći tako lijepu kuću, njegovo je lice izražavalo divljenje, a to mu je u očima gospođe de Renal davalo još više čara. Ona nije mogla vjerovati svojim očima. Činilo joj se da prije svega odgojitelj treba biti obučen u crno odijelo. Zar vi, gospodine, zaista znate latinski, reče ona zaustavivši se ponovno u smrtnom strahu da se možda ne vara, toliko ju je njezino vjerovanje činilo sretnom. Te su riječi povrijedile Žilijenov ponos i raspršile milinu u kojoj je živio posljednju četvrt sata. Da, gospođo, reče on nastojeći da govori hladno. Znam latinski isto tako dobro kao i gospodin župnik, čak je on nekad toliko dobar da kaže da znam bolje od njega. Gospođi de Renal se učinilo da je sada Žilijenov izraz lica zao. Zaustavio se dva koraka ispred nje. Ona se približi i reče mu tihim glasom. Zar ne, prvih dana nećete šibati moju djecu, sve ako i ne budu znala zadaću. Slušajući taj tako blagi i gotovo usrdni glas jedne toliko lijepe gospođe, Žilijen na jednom zaboravi što duguje svom ugledu Latinca. Lice gospođe de Renal bilo je pokraj njegova. Osjetio je miris ljetne ženske odjeće, a to je bilo nešto vrlo čudno za siromašna seljaka. Žilijen snažno pocrveni, te reče uzdahnuvši i klonula glasa. Ne bojte se ništa, gospođo, slušat ću vas u svemu. Tek se u tom času, kad je nemir zbog njezine djece bio posve uklonjen, gospođa de Renal zadivila izvanrednoj Žilijenovoj ljepoti. Gotovo ženska nježnost njegovih crta lica i njegov zbunjeni izražaj nisu se ženi, koja je i sama bila nadasve plašljiva, činili nimalo smiješni. Muževan izraz, koji se općenito smatra potrebnim za mušku ljepotu, ulijevao bio i strah. Koliko vam je godina, gospodine, upita ona Žilijena. Uskoro će mi biti 19. Mojem najstarijem sinu ima 11 godina, prihvati gospođa de Renal posve umirena. Biće vam gotovo kao drug, moći ćete s njim razborito govoriti. Jednom ga je otac htio istući i dijete je bilo bolesno cijeli tjedan, iako ga otac nije gotovo ni dodirnuo. Kakve li razlike između njega i mene, pomisli Žilijen. Ta još jučer me moj otac tukao. Kako li su sretni ti bogati ljudi. Gospođa de Renal je držala da već zapaža i najneznatnije nijanse onoga što se zbiva u odgojiteljevoj duši. Ona je taj izražaj žalosti smatrala bojažljivošću, te ga htjede ohrabriti. Kako se zovete, gospodine? Upita ga s naglaskom i s blagošću, kojima je Žilijen osjetio sav čar, a da sam toga nije bio svjestan. Zovem se Žilijen Sorel, gospođo. Drhčem, ulazeći prvi put u životu u stranu kuću. Potrebna mi je vaša zaštita i morat ćete mi prvih dana mnogo toga oprostiti. Nikada nisam išao u gimnaziju, bio sam odviše siromašan. Nikada nisam govorio s drugim ljudima, osim sa svojim rođakom, majorom kirurgom, članom Legije časti i s gospodinom župnikom Šelanom. On će vam dati dobru svjedočbu o meni. Moja su me braća uvijek tukla. Ne vjerujte im ako vam o meni budu ružno govorili. Praštajte mi moje pogreške, gospođo, nikada neću imati zle namjere. Žilijen se za vrijeme toga dugog govora smirivao. Promatrao je gospođu de Renal. Tako na čovjeka djeluje savršena ljubkost kad je prirodna i osobito kad osoba koju ona krasi ne misli na to da bude ljubka. Žilijen, koji se vrlo dobro razumijevao u žensku ljepotu, bio bi se taj čas zakleo da joj nema više od 20 godina. Odmah mu dođe smio na misao da joj poljubi ruku. Prestraši se te misli, ali čas poslije reče sam sebi,
kukavno je od mene što nisam izvršio djelo koje mi može koristiti i umanjiti prezir, što ga ova lijepa gospođa vjerojatno osjeća za siromašna radnika, koga su tek odvukli od pile. Možda je Julien bio ponešto ohrabren time što je već 6 mjeseci nedjeljom slušao kako neke mlade djevojke ponavljaju da je on lijep mladić. Za vrijeme toga unutarnjeg raspravljanja davala mu je gospođa de Renal upute o načinu na koji će pristupiti njezinoj djeci. Od napora kojim se svladavao, Julien postade ponovno vrlo blijed i reče usiljenim glasom: "Nikada, gospođo, neću tući vašu djecu. Zaklinjem vam se pred Bogom." I rekavši te riječi, usudi se uhvatiti ruku gospođe de Renal i prinijeti je k svojim usnama. Nju je ta gesta iznenadila, pa čak i uvrijedila kad je malo razmislila. Kako je bilo jako vruće, njezina je ruka pod maramom bila posve gola, a Julienova ju je kretnja, kad ju je prinosio k ustima, posve otkrila. Za nekoliko časaka prekori ona samu sebe. Učinilo joj se da nije dovoljno brzo pokazala negodovanje. Gospodin de Renal, koji je čuo da se vani govori, iziđe iz radne sobe i s istim dostojanstvenim i očinskim izrazom lica s kojim je obavljao vjenčanje u općini, reče Julienu: "Potrebno je da s vama govorim prije nego vas djeca vide." On odvede Julijena u neku sobu i zadrža ženu koja je htjela da ih ostavi nasamo. Zatvorivši vrata, gospodin de Renal dostojanstveno sjedne. "Gospodin župnik mi je rekao da ste čestit mladić. Svi će se ovdje s poštovanjem odnositi prema vama i ako budem zadovoljan, pomoći ću vam da osigurate svoju budućnost. Ne želim da se više sastajete ni s rođacima ni s prijateljima. Njihovo ponašanje ne može biti probitačno mojoj djeci. Evo vam 36 franaka za prvi mjesec, ali morate mi obećati da ni sua od tog novca nećete dati svom ocu." Gospodin de Renal bio je ljut na starca koji je u tom poslu bio lukaviji od njega. "Sada, gospodine, jer po mojem će vas nalogu svi ovdje zvati gospodinom i vi ćete osjetiti prednost ulaska u jednu otmjenu kuću, sada, gospodine, nije zgodno da vas djeca vide u kratkom kaputiću. Je li ga vidio tko god od služinčadi?" upita gospodin de Renal svoju ženu. "Ne, prijatelju moj," odgovori ona duboko zamišljena. "To bolje, navucite ovo," reče on iznenađenom mladiću, pružajući mu neki svoj salonski kaput. "Pođimo sada gospodinu Duranu, trgovcu suknom." Više od jednog sata kasnije, kad se gospodin de Renal vratio s novim odgojiteljem odjevenim posve u crno, našao je svoju ženu kako sjedi na istom mjestu. Osjećala se umirena Julienovom prisutnošću. Promatrajući ga, ona je zaboravila da ga se boji. Julien nije ni mislio na nju. Usprkos svemu nepovjerenju, u sudbinu i u ljude, njegova je duša u taj čas bila djetinjasta. Činilo mu se da je proživio godine od časa kad je prije 3 sata drhtao u crkvi. Opazio je ledeni izraz gospođe de Renal, te je razumio da se ona ljuti što se usudio da joj poljubi ruku. Ali osjećaj ponosa koji je u njemu budio dodir odijela tako različitog od onoga koje je bio navikao nositi, toliko ga je usplahirio i on je toliko nastojao da prikrije svoju radost, da su mu sve kretnje bile nekako nagle i neobuzdane. Gospođa de Renal promatrala ga je začuđenim očima. "Samo ozbiljno, gospodine, ako želite da vas poštuju moja djeca i moja služinčad," reče mu gospodin de Renal. "Gospodine," odgovori Julien, "osjećam se nekako sapet u tom novom odijelu. Kao siromašan seljak nosio sam uvijek samo kratak kaputić. Ako dopustite, zatvorit ću se u svoju sobu." "Što držiš u toj novoj tekovini?" upita gospodin de Renal svoju ženu. Neki gotovo instinktivni osjećaj, kojega očito ni sama nije bila svjesna, ponukao je gospođu de Renal da zataji mužu istinu. "Tim malim seljakom nisam toliko oduševljena kao vi. Vaša će ga susretljivost učiniti drskim i bit ćete prisiljeni da ga otpustite prije nego prođe mjesec dana." "Pa dobro, otpustit ćemo ga. To će me stajati najviše 100 franaka, a Verrier će se naviknuti da gleda djecu gospodina de Renala s odgojiteljem. Taj cilj nipošto ne bi bio postignut da sam ostavio Julijena odjevena kao radnika.
Ako ga otpustim, zadržat ću, razumije se, crno odijelo koje sam upravo naručio kod suknara. Ostaće mu samo ono koje sam našao gotovo kod krojača i u koje sam ga obukao. Gospođi de Renal se sat koji je Julien proveo u svojoj sobi učinio kao trenutak. Djeca kojoj su najavili novog učitelja saletješe majku pitanjima. Konačno se pojavi Julien. Bio je to drugi čovjek. Ne bi bilo dovoljno reći da je bio ozbiljan. Bio je utjelovljena ozbiljnost. Predstavili su ga djeci i on im je govorio načinom koji je začudio i samog gospodina de Renala. Ja sam ovdje, gospodo, reče on završavajući svoj govor, da vas učim latinski. Vi znate što znači odgovarati naučenu zadaću. Evo svetog pisma, reče on, pokazujući im sveščić formata male četvrtine, crno ukoričen. To je zapravo povijest gospodina našega Isusa Krista, onaj dio koji nazivaju Novim Zavjetom. Često ću od vas tražiti da odgovarate lekcije. Hajde da i ja vama kažem svoju. Adolf, najstariji dječak, uze knjigu. Otvorite knjigu svejedno gdje, nastavi Julien, i recite mi prvu riječ jednog stava. Govorit ću vam na pamet riječi svete knjige, koja je pravilo ponašanja za sve nas, dok me ne zaustavite. Adolf otvori knjigu i pročita jednu riječ, a Julien izgovori na pamet cijelu stranicu s istom lakoćom kao da govori francuski. Gospodin de Renal pobjedonosno je gledao svoju ženu. Videći čuđenje svojih roditelja, djeca razrogačiše oči. Jedan se sluga pojavi na vratima salona, a Julien nastavi govoriti latinski. Sluga najprije osta kao ukopan, a zatim nestade. Uskoro dođoše do vrata sobarica i kuharica. Dotle je Adolf već bio otvorio knjigu na 8 mjesta, a Julien je neprestano s istom lakoćom govorio na pamet. Ah, Bože moj, lijepog li malog svećenika, reče posve glasno kuharica, dobra i vrlo pobožna djevojka. Samoljublje se gospodina de Renala uznemiri. Umjesto da ispituje odgojitelja, bio je sav zaokupljen time da pronađe u svom sjećanju nekoliko latinskih riječi. Konačno je uspio kazati neki Horacijev stih. Julien nije znao ništa latinski osim svetog pisma. Namrštivši obrve, reče: sveto zvanje kojem se posvećujem, brani mi da čitam tako bezbožna pjesnika. Gospodin de Renal izgovori dosta velik broj tobožnjih Horacijevih stihova i protumači djeci tko je bio Horacije. Ali djeca, puna divljenja, nisu obraćala pažnju na ono što on govori. Gledala su Julien. Služinčad je još uvijek bila na vratima, te je Julien mislio da mora produžiti ispit. Treba da mi i gospodin Stanislav Xavier označi jedno mjesto iz svete knjige, reče najmlađem djetetu. Mali Stanislav, sav ponosan, pročita sričući prvu riječ nekog stava i Julien izgovori cijelu stranicu na pamet. Da bi trijumf gospodina de Renala bio potpun, za vrijeme dok je Julien recitirao, dođoše gospodin Valno, vlasnik lijepih normandijskih konja, i gospodin Charcot de Maugiron, pod prefekt okruga. Ta je scena osigurala Julienu naslov gospodina. Ni sama se služinčad nije usuđivala da mu ga uskrati. Uvečer cio Verrier nagrnu gospodinu de Renalu da vidi čudo. Julien je svima odgovarao smrkim izrazom lica koji je stvarao distanciju. Njegova se slava tako brzo proširila gradom da mu je malo dana nakon toga gospodin de Renal, bojeći se da mu ga ne preotmu, predložio da potpišu ugovor na 2 godine. Ne, gospodine, odgovori hladno Julien. Kad biste vi zaželjeli da me otpustite, ja bih bio prisiljen otići. Ugovor koji vezuje samo mene, a vas ni na što ne obvezuje, nije ravnopravan i ja ga odbijam. Julien se znao tako ponašati da ga je za manje od mjesec dana nakon njegova dolaska u kuću i sam gospodin de Renal poštovao. Kako je župnik bio posvađan s gospodinom de Renalom i s gospodinom Valnom, nitko nije mogao odati nekadanje Julienovo oduševljenje za Napoleona, o kojem je sada govorio samo s gnušanjem. 7. Srodnost po izboru.
Stranica 40. Znaju dirati srce jedino vrijeđajući ga. Neki suvremeni pisac. Djeca su ga obožavala, ali on njih nije volio. Njegove su misli bile drugdje. Što god ti dječaci činili, on se nikada nije uzrujavao. Hladan, pravedan, ravnodušan, a ipak voljen, jer je njegov dolazak na neki način otjerao iz kuće dosadu. Bio je dobar učitelj. Što se njega tiče, osjećao je samo mržnju i odvratnost prema visokom društvu u koje je bio pripušten, no samo na dnu stola, što možda i objašnjava tu mržnju i odvratnost. Bilo je nekih svečanih ručkova na kojima je teškom mukom obuzdavao svoju mržnju prema svemu što ga je okruživalo. Jednom, na dan svetog Ljudevita, kad je u razgovoru kod gospodina Drenala gospodin Valno vodio glavnu riječ, Julien umalo da se nije izdao. Pobjegao je u vrt pod izgovorom da ide prigledati djecu. Puni su pohvala poštenju, uzvikne on. Reklo bi se da je to jedina vrlina, a međutim iskazuju poštovanje i podlo se udvaraju čovjeku koji je očito udvostručio i utrostručio svoj imetak otkad upravlja imovinom siromaha. Kladio bih se da zarađuje čak i na fondovima koji su namijenjeni nahočadi, toj sirotinji koja je bijeda još svetija nego bijeda drugih siromaha. Ah, čudovišta, čudovišta. A i ja sam također kao neki nahod. Mrzi me otac, braća i cijela moja obitelj. Nekoliko dana prije svetog Ljudevita, Julien je, šetajući sam i čitajući svoj brevijar u maloj šumici zvanoj Belvedere, koja se nalazila iznad šetališta vjernosti, uzalud nastojao izbjeći svoja dva brata, koje je izdaleka vidio kako dolaze pustom stazom. Lijepo crno odijelo, izvanredno čist izgled njihova brata i njegov iskreni prezir za njih, izazvali su toliku zavist kod tih surovih radnika da su ga tako istukli te je ostao onesviješten i sav krvav. Gospođa de Renal, koja je šetala s gospodinom Valnom i pod prefektom, slučajno je naišla u tu šumicu. Ona opazi Julijena ispružena na zemlji i pomisli da je mrtav. Njezino je uzbuđenje bilo toliko da je gospodin Valno postao ljubomoran. No, on se prerano uznemirio. Julien je gospođu de Renal smatrao vrlo lijepom, ali ju je zbog njezine ljepote mrzio. To je bila prva opasnost kadra da upropasti njegovu sreću. On je s njom govorio što je manje bilo moguće da bi zaboravila zanos koji ga je prvog dana naveo da joj poljubi ruku. Eliza, sobarica gospođe de Renal, odmah se zaljubila u mladog učitelja i često je o njemu govorila svojoj gospodarici. Ljubav gospođice Elize pribavila je Julienu mržnju jednog od slugu. Jednoga je dana čuo kako taj čovjek kaže Elizi, otkad je taj prljavi odgojitelj došao u kuću, vi nećete više da sa mnom razgovarate. Julien nije zavrijedio tu uvredu, ali je po nagonu lijepa mladića udvostručio brigu za svoju osobu. Mržnja gospodina Valnoa također se udvostručila. Javno je rekao da toliko kicošenje ne priliči mladu svećeniku. Julien je, naime, bio odjeven kao svećenik, samo što nije nosio mantiju. Gospođa de Renal opazi da on s gospođicom Elizom govori češće nego obično. Doznala je da je uzrok tim razgovorima velika oskudica Julienove odjeće. Imao je tako malo rublja da ga je vrlo često morao davati na pranje izvan kuće i za te mu je male usluge Eliza bila od pomoći. To krajnje siromaštvo koje nije ni slutila, dirnulo je gospođu de Renal, zaželjela je darivati ga, ali se nije usudila. Taj unutarnji otpor bio je prvi mučni osjećaj koji joj je Julien prouzročio. Julienovo ime i osjećaj čiste i posve duševne radosti bili su dotada za nju sinonimi. Mučena mišlju na Julienovo siromaštvo, gospođa de Renal predloži svome mužu da mu daruje nešto rublja. Koje li zablude, odgovori on. Što, darivati čovjeka kojim smo potpuno zadovoljni i koji nam dobro služi? To bismo morali učiniti jedino u slučaju kad bi on popustio, pa bi bilo potrebno potaknuti njegov mar. Gospođa de Renal se osjeti ponižena takvim načinom gledanja koji prije Julienova dolaska ne bi ni zapazila.
svaki put kad bi vidjela kako je odjeća mladog svećenika, uostalom vrlo skromna, besprijekorno čista, pomislila bi, jadni mladić, kako mu to samo polazi za rukom. Malo pomalo, umjesto da bude povrijeđena zbog svega onoga što je Julienu nedostajalo, ona je počela osjećati samilost. Gospođa de Renal bila je jedna od onih provincijalki koje čovjek u prvim tjednima poznanstva vrlo lako može smatrati glupima. Nije imala nikakva životnog iskustva i nije joj bilo do toga da govori. Imala je dušu osjetljivu i ponosnu, a nagon, za srećom, prirođen svim bićima, opominjao ju je da se uglavnom ne obazire na postupke surovih ljudi među koje ju je slučaj bacio. Da je bila imalo obrazovana, bila bi zapažena zbog svoga prirodnog i živahnog duha, ali kao bogata baštinica bila je odgojena kod redovnica strastvenih obožavateljica Svetog srca Isusova, prožetih snažnom mržnjom na Francuze, neprijatelje jezuita. Gospođa de Renal bila je dovoljno razumna da uvidi kako je besmisleno sve ono što je naučila u samostanu i da to uskoro zaboravi, ali kako to nije ničim zamijenila, najposlije nije znala ništa. Prerana laskanja kojima je bila izvrgnuta kao baštinica velika imetka i istinska sklonost prema dubokoj pobožnosti doveli su je do potpuno unutrašnjeg načina života. Usprkos njezinoj naoko savršenoj popustljivosti i zatomljivanju vlastite volje, što su muževi u verijeru svojim ženama stavljali kao primjer i čime se gospodin de Renal ponosio, njezino je stalno duševno raspoloženje bilo zapravo posljedica nadasve ponosite čudi. Čak i kakva princeza, glasovita sa svoje oholosti, posvećuje mnogo više pažnje onome što njezini dvorani oko nje čine, no što je ta žena, naoko tako blaga i tako skromna, pazila na ono što njezin muž govori ili čini. Do Julienova je dolaska zaista posvećivala pažnju samo svojoj djeci. Njihove male bolesti, njihovi bolovi, njihove sitne radosti zaokupljale su svu osjećajnost te duše, koja u svom životu nije obožavala nikoga do Boga u vrijeme kad je bila u samostanu Svetog srca Isusova u Besansonu. Iako se nikome nije udostojila to reći, groznica kojeg od njezinih sinova bacila bi je gotovo u isto takvo duševno stanje kao da je dijete umrlo. Kad bi je u prvim godinama njihova braka potreba za izljevima srca i za povjeravanjem takvih briga natjerala da se obrati mužu, uvijek bi je dočekao grub smijeh i slijeganje ramenima popraćeno nekom otrcanom mudrom izrekom na račun ženske ludosti. Takve šale, osobito kad se radilo o bolestima njezine djece, bile su udarac nožem u srce gospođe de Renal. Eto što je nalazila na mjesto udvornih i sladunjavih laskanja jezuitskog samostana u kojemu je provela mladost. Bol je bila njezin odgojitelj. Kako je bila odviše ponosna da o takvim jadima govori čak i svojoj prijateljici, gospođi Derville, zamišljala je da su svi muškarci poput njezina muža, gospodina Valnoa i podprefekta Charcot de Maugirona. Njihovu surovost i najgrublju neosjetljivost za sve što nije neki novčani interes, neki probitak ili neko odlikovanje i slijepu mržnju na svako mišljenje koje bi im smetalo, smatrala je isto tako prirodnom za muškarce kao nošenje čizama i pustenog šešira. Ni nakon mnogo godina gospođa de Renal nije se još bila navikla na te ljude kojima je novac sve, a među kojima je morala živjeti. To je bio razlog uspjehu seljačića Julienne. U simpatiji prema toj plemenitoj i ponosnoj duši ona je nalazila slatko uživanje, nadasve divno zbog čara novine. Uskoro mu je oprostila krajnje neznanje koje je posvećivalo njegovu dražest i neuglađenost njegova ponašanja koju je ona s uspjehom ispravljala. Smatrala je da je vrijedno slušati ga, pa i onda kad priča o najobičnijim stvarima ili kad govori o kakvu bijednu psetu koju su pregazila seljačka kolica dok je prelazilo preko ceste. Taj bi mučni prizor nagnao njezina muža u grohotan smijeh, dok je u Julienne izazivao bolno mrštenje njegovih crnih i lijepo svedenih obrva. Njoj se sve više činilo da plemenitost, otmjenost duše,
čovječnost postoje samo kod tog malog svećenika. Samo je za njega osjećala sve simpatije, pa čak i divljenje što ga te vrline bude u plemenitim dušama. U Parizu bi se Julienov položaj prema gospođi de Renal vrlo brzo pojednostavnio, ali ljubav je u Parizu dijete romana. Mladi učitelj i njegova sramežljiva gospodarica našli bi u 3-4 romana i u kupletima Gimnaza objašnjenje svoga položaja. Napomena. Gimnaz dramatik, pariško kazalište, osnovano godine 1820. U njemu su se isključivo izvodile komedije. Kraj napomene. Romani bi im označili ulogu koju treba da odigraju i pokazali im uzor na koji treba da se ugledaju. I taština bi Julienna prije ili poslije prisilila da se za tim uzorom povede, makar i bez ikakva uživanja. Pod žarkim podnebljem u nekom malom gradiću, Averona ili Pirineja, i najmanji bi događaj postao odlučan. Pod našim tmurnijim nebom, siromašan mladić, ambiciozan samo stoga što njegovo nježno srce osjeća potrebu za nekim uživanjima koja daje novac, susreće dnevice ženu od 30 godina koja je doista čestita i zaokupljena svojom djecom i koja nipošto ne traži u romanima uzore svomu ponašanju. U provinciji se sve razvija polagano, sve se odvija pomalo, sve je prirodnije. Misleći na siromaštvo mladog odgojitelja, gospođa de Renal bi se često ganula do suza. Jednog ju je dana Julien iznenadio svu zaplakanu. Zar vam se dogodila kakva nesreća, gospođo? Nije, prijatelju moj, odgovori ona. Zovnite djecu, idemo u šetnju. Ona ga primi pod ruku i nasloni se na način koji se Julienu učinio čudnovat. Bilo je to prvi put da ga je nazvala prijatelju moj. Pri kraju šetnje Julien primijeti da je jako pocrvenjela. Ona uspori korak. Pričali su vam jamačno, reče ne gledajući ga, da sam jedina baštinica vrlo bogate tetke koja živi u Besansonu. Ona me obasipa darovima. Moji sinovi napreduju tako izvanredno da bih vas molila da primite malen dar kao znak moje zahvalnosti. Radi se samo o nekoliko zlatnika da se opskrbite rubljem, ali, doda ona crveneći se još više i prestane govoriti. Što kažete, gospođo, reče Julien. Ne bi trebalo, nastavi ona oborivši glavu, govoriti o tome mome mužu. Ja sam malen, gospođo, ali nisam nizak, odgovori Julien i zastane. Oči su mu sjevale od bijesa, a on se uspravio u svojoj punoj visini. Niste o tome dovoljno razmislili. Bio bih manje od sluge kad bih došao u položaj da gospodinu de Renalu sakrivam bilo što u vezi s mojim novcem. Gospođa de Renal bila je poražena. Gospodin načelnik mi je dao 5 puta po 36 franaka od kada stanujem u njegovoj kući, nastavi Julien. Spreman sam pokazati svoju knjigu izdataka gospodinu de Renalu ili bilo kome drugome, čak i gospodinu Valnou koji me mrzi. Posljedica je toga neočekivanog odgovora bila da je gospođa de Renal drhtala i bila blijeda i šetnja se završila, a da ni jedno od njih nije moglo pronaći izlike pod kojom bi nastavili razgovor. Oholo Julienovo srce sve manje bilo sklono ljubiti gospođu de Renal. Što se nje tiče, ona ga je poštovala i divila mu se, ta on ju je izgrdio. Pod izgovorom da mora izgladiti nehotičnu uvredu koju mu je nanijela, usudila mu se iskazivati najnježniju pažnju. Novina takvih postupaka usrećivala je tjedan dana gospođu de Renal, a posljedica im je bila djelomično stišavanje Julienova bijesa. Bio je daleko od toga da u toj pažnji vidi bilo što nalik na osobnu naklonjenost. Eto kakvi su ti bogati ljudi, mislio je. Vrijeđaju te, a zatim misle da mogu sve popraviti nekim kreveljenjem. Srce gospođe de Renal bilo je prepuno i još odviše nedužno da bi usprkos svojoj odluci mogla mužu prešutjeti ponudu koju je učinila Julienu i način na koji je bila odbijena. Kako ste mogli dopustiti da vam to odbije jedan sluga, odgovori gospodin de Renal duboko povrijeđen. A kad je gospođa de Renal ustala protiv te riječi, on nastavi. Govorim, gospođo, kao pokojni princ de Condé, kada je svojoj mladoj ženi predstavljao komornike.
Svi su ti ljudi naši sluge, rekao joj je on. Čitao sam vam taj odlomak iz Besonvalovih uspomena, vrlo važan za prava na prvenstvo. Tko nije plemić, a živi kod nas i prima plaću, naš je sluga. Reći ću tom gospodinu Žilijenu nekoliko riječi i daću mu 100 franaka. Ah, prijatelju moj, reče gospođa de Renal, drhčući, neka to barem ne bude pred poslugom. Da, mogli bi biti ljubomorni, i to s razlogom, reče njezin muž, udaljujući se i razmišljajući o visini svote. Gospođa de Renal pade na jednu stolicu gotovo onesviještena od boli. On će poniziti Žilijena, i to mojom krivnjom. Osjetila je gnušanje prema svome mužu i sakrila lice rukama. Čvrsto je odlučila da mu se nikada više neće povjeravati. Kad je opet ugledala Žilijena, sva se tresla. Tako ju je steglo u grudima da nije mogla ni riječi progovoriti. U svojoj zbunjenosti uhvati njegove ruke i stisne ih. Dakle, prijatelju, reče napokon, jeste li zadovoljni mojim mužem? Kako ne bih bio zadovoljan, odgovori Žilijen uz gorki smiješak. Dao mi je 100 franaka. Gospođa de Renal ga pogleda u nedoumici. Dajte da vas primim pod ruku, reče napokon hrabrim glasom koji Julien još nikad nije bio čuo. Usudila se otići do verijerskog knjižara usprkos tome što je on bio na zlu glasu zbog svog liberalizma. Tamo je za 10 zlatnika izabrala knjiga koje je dala svojim sinovima, ali to su bile knjige za koje je znala da ih Julien želi. Zahtijevala je da već tu, u knjižari, svako dijete napiše svoje ime na one knjige koje su mu pripale. Dok je gospođa de Renal bila sva sretna zbog zadovoljštine koju se odvažila dati Žilijenu, on je bio iznenađen množinom knjiga koje je vidio kod knjižara. Nikada se ne bi bio usudio ući u neko tako profano mjesto. Srce mu je snažno lupalo. Daleko od toga da odgoneta što se događa u srcu gospođe de Renal, on je duboko razmišljao o načinu na koji bi mladi student teologije mogao nabaviti neke od tih knjiga. Napokon mu dođe na pamet da bi mogao lukavo uvjeriti gospodina de Renala kako je potrebno da njegovim sinovima zadaje za zadaću povijest slavnih plemića rođenih u toj pokrajini. Nakon jednomjesečnih nastojanja ta je misao uspjela, i to toliko da se kratko vrijeme nakon toga Julien mogao odvažiti da u razgovoru s gospodinom Renalom spomene čin koji će za plemenitog načelnika biti još mnogo neugodniji. Naime, da pretplatom kod knjižara pridonese bogaćenju jednog liberala. Gospodin de Renal je svakako uviđao da bi bilo pametno dati njegovu najstarijem sinu pojam devizu o mnogim dijelima koja će, kad bude u vojnoj školi, čuti da se spominju u razgovoru. Ali Žilijen je vidio da gospodin načelnik uporno ostaje na tome i ne ide dalje. Naslučivao je neki tajni uzrok, ali ga nije mogao otkriti. Mislim, gospodine, reče mu on jednoga dana, da bi bilo nadasve neprilično kad bi se ime čestita plemića, kao što je gospodin de Renal, pojavilo na prljavom popisu toga knjižara. Čelo gospodina de Renala se razvedri. Bila bi također slaba ocjena za siromašnog studenta teologije, nastavi Julien poniznijim glasom, kad bi se jednom otkrilo da je njegovo ime na popisu knjižara, posuđivača knjiga. Liberali bi me mogli optužiti da sam tražio najbesramnije knjige. Tko zna, ne bi li čak išli dotle da iza mog imena napišu naslove tih razvratnih knjiga. Ali Julien se udaljio s pravog puta. Vidio je da lice gospodina načelnika dobiva opet izražaj zbunjenosti i zlovolje. Julien ušuti. Ipak sam ga progledao, pomisli. Nekoliko dana zatim najstariji se dječak u prisutnosti gospodina de Renala stao raspitivati kod Žilijena o nekoj knjizi oglašenoj u Kotidijenu. Da se jakobinskoj partiji oduzme svaka mogućnost da triumfira, reče mladi učitelj, a da se meni ipak omogući da odgovorim gospodinu Adolfu, mogli bismo posljednjeg od vaših slugu pretplatiti kod knjižara. To nije loša misao, reče gospodin de Renal, očito vrlo veseo. Ali trebalo bi istaknuti, reče Julien, s onim ozbiljnim i gotovo nesretnim licem koje tako dobro pristaje stanovitim ljudima kad vide da uspijeva
ono što su dugo željeli, da sluga ne smije uzeti ni jedan roman. Ako uđu u kuću, te bi opasne knjige mogle pokvariti gospođine služavke, pa i samog slugu. Vi zaboravljate političke pamflete, doda gospodin de Renal ohola lica. Htio je prikriti svoje divljenje zbog vješta srednjeg puta što ga je pronašao odgojitelj njegove djece. Tako se Žilijenov život sastojao od niza sitnih manevara, a njihov ga je uspjeh mnogo više zaokupljao nego osjećaj izrazite naklonosti gospođe de Renal, koji je, samo da je htio, mogao pročitati u njezinu srcu. Moralni položaj u kojemu se nalazio čitavog svog života ponovio se i u kući verijerskog načelnika. Ovdje, kao i na pilani svoga oca, on je duboko prezirao ljude s kojima je živio, a oni su opet njega mrzili. Iz razgovora pod prefekta gospodina Valnoa i drugih prijatelja kuće o stvarima koje su se zbivale pred njihovim očima, svakog je dana opažao koliko se njihovi nazori razlikuju od stvarnosti. Kad mu se neko djelo činilo divno, bilo je sigurno da će baš ono izazvati negodovanje ljudi koji ga okruživahu. Uvijek bi njegov unutrašnji odgovor glasio kojih li čudovišta ili kojih li glupana. Najsmješnije je bilo to da uza svu svoju oholost često nije ama baš ništa razumijevao od onoga o čemu su govorili. Još nikad u životu nije ni s kim govorio iskreno, osim sa starim majorom, kirurgom, i ono malo ideja što ih je imao odnosile su se na Bonapartine pohode u Italiji ili na kirurgiju. Žilijenovoj su se mladoj hrabrosti sviđali potanki opisi najbolnijih operacija. Govorio je sebi, ja ne bih ni okom trepnuo. Kad je gospođa de Renal prvi put pokušala povesti s njim razgovor koji nije imao veze s odgojem djece, stao joj je pričati o kirurškim operacijama. Ona je problijedila i zamolila ga da prestane. Izvan toga Julien nije znao ništa. I premda je provodio život uz gospođu de Renal, među njima bi onoga časa kad bi ostali sami zavladao neki čudnovati tajac. U salonu, koliko god njegovo držanje bilo ponizno, ona je nalazila u njegovim očima izraz duševne nadmoći prema svima koji su dolazili k njoj. Ali ako bi se načas našla s njime nasamo, vidjela je da je očito zbunjen. Bila je zbog toga uznemirena, jer joj je njezin ženski nagon govorio da ta zbunjenost nipošto ne potječe iz ljubavi. Na osnovi tko bi znao kakva nazora, uzetog iz nekog pričanja starog majora kirurga o visokom društvu kako ga je on vidio, Julien se osjećao ponižen čim bi se ušutjelo negdje gdje se nalazio s nekom ženom, kao da je baš on kriv toj šutnji. U četiri oka taj je osjećaj bio još 100 puta neugodniji. Njegova mašta, puna najluđih, najpretjeranijih pojmova o onome što bi muškarac trebao reći kad je nasamo s nekom ženom, pružala mu je u njegovu uzbuđenju samo neprihvatljive misli. Duša mu je bila u oblacima, a nije mogao prekinuti tišinu punu poniženja. Tako je njegovo strogo držanje za dugih šetnji s gospođom de Renal i s djecom bilo još povećano strašnim mukama. Strahovito je prezirao sebe. Ako bi se pak na nesreću prisilio da govori, događalo mu se da kaže najsmješnije stvari. Da bijeda bude potpuna, uviđao je svoju ludost i još ju je preuveličavao. Ali on nije vidio izraz svojih očiju, koje su bile tako lijepe i odavale tako žarku dušu, da su, poput dobrih glumaca, davale koji put krasan smisao i nečemu što ga nije imalo. Gospođa de Renal je zapazila da joj on, kad je s njome sam, nikada ne kazuje ništa lijepo, osim kad je rastresen zbog nekog nepredviđenog događaja i kad ne misli na to da se kičeno izrazi. Kako je njihovi kućni prijatelji nisu mnogo razmazili novim i sjajnim mislima, ona je silno uživala u bljesku Žilijenova duha. Od pada Napoleonova, sve što podsjeća na galantnost strogo je isključeno iz provincijskih običaja. Ljudi strahuju da ne izgube službu. Prepredenjaci traže oslon u kongregaciji, a licemjerstvo je silno napredovalo čak i u liberalnim krugovima. Do sada se udvostručila. Jedino zadovoljstvo koje preostaje ljudima jest čitanje i poljoprivreda.
gospođa de Renal, bogata baštinica bogobojazne tetke, udana sa 16 godina za čestita plemića, nije u svom životu osjetila ni vidjela ništa što bi bilo i najmanje nalik na ljubav. Samo joj je njezin ispovjednik, dobri župnik Šelan, govorio o ljubavi kad joj je počeo udvarati gospodin Valnot i prikazao je tako odvratnom da je ta riječ za nju predstavljala samo najgnusniji razvrat. Ljubav, kakvu je našla u vrlo malom broju romana, što joj ih je slučaj stavio u ruke, smatrala je izuzetkom ili čak nečim čega u stvarnosti nema. Zahvaljujući tom neznanju, gospođa de Renal, savršeno sretna i zaokupljena bez prestanka Julienom, bila je daleko od toga da sebe zbog ičega prekorava.